Izmjena je i u gostujućem sastavu. Nastavlja se napad. Ekipe mora... Srećković. Igra leđima. Izgubljena lopta. Kontra na drugoj strani. Vujači sve sam od Đerića. Đerić, asistencija do Perovića sada. Mijović ponovo do nje. I lijepi poen za Živković. Odmah lopta na drugom kraju terena. Mi kako da sam lagu, 6 će biti.